Danas u 11.30 sati u stanu u jednom gradskom naselju pronađeno je mrtvo tijelo muške osobe rođene 93. godine sa vidljivim ozljedama. Ispred stana zatečeno je tijelo muške osobe 93. godine također sa vidljivim ozljedama koji je prevezen na pružanje pomoći opću bolnicu. U tijeku je očevid tijekom kojega će se utvrditi sve činjenice važne za dan postupka.